Sad je ispalo da nešto ročki, baga, bjuzda, nemam. Jel vam neobična na ljudi? Mne, meni je mnogo neobično da streamujem odavde. Meni je mnogo neobično da streamujem odavde, buraz! Sve je drugačije! Smršao si, Lux. Da, jesam, brate. 15 kila Jebi ga, brate. Uh, počeo sam da mršam, kad sam dobio bana trovo, preveliki stres, onda je posle, brate, sam mnogo radio, kad je bio podcast i sve to, mnogo sam se cimao, mnogo sam išao, mnogo sam bio u pokretu, a, a kratko sam spavo, i onda je nakon svega toga došla ona svađa sa skripterima, to me je, je dotuklo, brate, tako da jedan sad ide lagani oporavak, ide na kuhinja, streamovanj igrice, vamo tamo, i ja sam do jula opet vrate debeli luks, tako da ne mogu da ne budem debel, ne mogu da ne budem debel. Jedino šta je problem trenutno u ovoj sobi iz koje streamujem. A... Šta fali ođe, ljudi? Šta fali ođe, Aj recite mi iskreno šta vam fali ođe. Aj samo recite šta vam fali? What you think that I need? Tako je, znači ja vas stvarno volim najviše. Vi kako znate, tako vas volim, kad tako znate, brate. Ma jebeš izolaciju, izolaciju. Vatra. Pali vatra i pali TV. E, trenutno je u dnevnoj, to je studnevno, brate, TV 48 inča, tako nešto. I to meni nekako malo. Za dnevnu, tako da planiram da uzmem to Ne planiram, nego uzet ću sigurno sljedeće nedlje Uzimam televizor od 65 inča koji ću dostavim u, u dnevnu. A ovaj koji je trenutno ću dostavim ođe. Evo, tačno će ođe da bude, da mi ođe bude vatra. I treba da e, mi stigne Playstation petica, to jest treba da ga uzmem, e, da pođem po njega znači stiže mi PlayStation 5 i televizor tu tako da lagano će da se baca o, od ovoga hoću ne da napravim sobu za spavanje ili bilo šta, znači, ovu sobu ne može da spavaće bude klasičan game game room, brate, game room. Treba uzmem novu stolicu, treba brate da kupim dva lazy bega i ga, nije to još gotovo sve. Gotov je prostor, gotova je soba, gotova je rasvjet i sve to, ali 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 uh, treba zavjese da mi stignu. Playstation, stolica, televizor, treba uzmijem dva lazy bega, Ima još stvari, ima još stvari, tako da A lajmo, ljudi, jesmo li došli više do 1000 lajkova, brate, hoću da krenem, noća sam raspoložen da vam pričam svašta Tako da, ajde da dođemo do tih 1000 lajkova, staro moj Mogu vić, ne možemo, ja nisam ni story okreću, brate Eto, kako sam... Šta je s Rošketom? Eee... Uh... Roške igra i dalje ljudi, nemam pojma brate, ja ne vodim admine već mjesec i po... Ne, ne vodim admine od polovine četvrte sezone ako ćete iskreno. Kako ti ide kod na Gundam, Lux V7. A ako ćete iskreno ljudi, ja ne vodim admine na Panami od sredine četvrte sezone jer mi je to bila prevelika obaveza. Više sam se fokusirao na marketing servera, samog servera i na neke glavne sastanke. I ja sam prestao da vodim admine još iskreno, evo iskreno vam kažem, sredinom četvrte sezone. I brate, prepuštio sam prvo to Bogiju. Dao sam roške tu admina dok je Bogi vodio admine. Bogi mi se naljutio. Sad je ispalo da nešto roške baga bjuza, nemam pojma. Ne no, admina bjuza. Ja sam dao na mjesec dana Johnnyu da vodi admine. donu Dillingeru. On pravi neki svoj admin tim, Možda umijete na neki svoj način. Roške mu tu ne odgovara, Nemam pojma. Meni je Ročke drug privatno i onda ispadam u mnogo nezgodnu poziciju. Ali ono, kapiran da Roške razumije da je to sve igrica, da je to server, da ja samo želim da bude pa nam u prvom planu. Ako oni trenutno, ako Johnny trenutno vodi taj posao dobro, to će se odraziti na server. Ako vodi loše to će se odraziti na server. Tako da vidit ćemo za mjesec dana. Jebi ga. Rekao sam, neću se plekam, nek Johnny vodi admine mjesec dana. Ja moram da riješim ljudi sezonu šest. Moram da se fokusiram na sezonu 6 da spremim nekako, da pripremim teren za sve streamere koji će biti u sezoni 6, za sve igrače, za sve lidere i tako dalje. Tako da nemojte mene da pitate za nečijeg admina jer kažem vam ja nisam bio tu na server dugo, dugo me nije bilo, onda sam posle došao. Ali isto je to bilo na kratko. Ne sad da kažem da od onih situacija kad se sve ono desilo kao mene nema na serveru. Mene nema iskreno ljudi na serveru još od... Pa od novembra. Od novembra ili možda od kad sam, od kad sam kupio vrate auto. Ali... Pravo od kad me nema, nema me od kad su mi hakovali kanal. Pa, da sam ja bio 24h7 na Panami to je bila samo sezona 1 i onda su mi hakovali kanal i onda sam... Sad sam nekako kad su mi hakovali kanal, brate, shvatio da, da sve može da nestane u sekund, naš. Shvatio sam, sve može da nestane u sekund. Nekako skroz drugačije gledam i život, imam neke materijalne stvari i, i, i ne znam... I sve te nekad s, sve sad gledam mnogo drugačije nego ranije. Ljude, razmišljanja, odnos s ljudima mi je drugačiji. Ne znam, ne znam što bih vam rekao. Gledajte, ja sam iskulirao dramu sa svim streamerima Balkana. Ne stream, ali pola ih je bilo tad u tom trenutku krenulo na mene. Eee... Uh... Kao izgubio bih je, ja, ali iskulirao sam je, nebitno. Iskulirao sam dramu sa Zorkom, iskulirao sam dramu s Double Aimom. Ne želim dramu i moj život je privatno toliko savršen da ja nemam vremena, brate, da razmišljam o tim ljudima, a i sve da mi život nije savršen, ne bih imao želju da... Ja sad nešto raspravljam s nekim, to sam totalno izgubio. Kažem, ja nisam više onaj klinac prije 3-4 godine. Ne interesuju me drame, nemam vremena za to, ali sad stvarno vam kažem nemam vremena za to, baš nemam vremena. E, Johnny utripova da je ovner, nije utripova da je ovner, niti može da utripuje ikona na Panami da je ovner, niti ko može da bude bitan, odnosno da, da bude za neke odluke koliko ja i kris, ali kako bi Panama rasla, ja sam nekome morao dat da vodi admine jer je to preveliki posao, a Uh, ja imam mnogo prije... sa strane da radim imam svoj youtube kanal svoje streamove uh, privatni život i moram da budem vlasnih servera prije svega i moram da taj server reklamira marketinški i ja sam zbog tog servera primio mnogo žrtve razumiješ u startu prije nego što se ovo desilo u startu kad sam otvorio Panamu kao ono sve je bilo okej okay, i onda su odjednom počeli svi streameri da mi se javljaju i lupam ako ja nekom streameru ne dam nešto na Panamu on se kao na mene privatno. Glupo zar ne, ali jebi ga, to vam je. Tako da, molim vas nemoj me pitati oko toga što je on me skinu tad što je ono me... Prosto me, brate... Ne mogu. Ja ne znam ili sam toliko glup da ima 1700 markera. Sad će biti, brate, non stop puno markera, da znaš što to. Sad će biti non stop puno markera. Jebi ga! Kad jednom očistiš 3000 markera, nećeš nikad posle toga napraviti grešku. Svjesno. Znači nikad posle toga pazit ćeš na sve živo. Nemo da isključujem svjetlo mnogo mračno, ja kažem. Svjetlo gasim samo kad igram igricu. Kad igram igrice. Trovo, Uskoro ide klip za trovo, nema anban na trovo, to da znate, jebi ga. E, što ste me pitali za Beograd, ljudi, ja i dalje smatram da živim u Beogradu, razumijete. Nego sam sad došao na mjesec dana u Nikšić. Ja već dvije godine živim u Beogradu, ali dolazim u Nikšić na po 15, 20, 30 dana, mjesec. I po tako ono, kako kad. To kako imam vremena i kako mi je bolje, kako bolje odgovara meni, razumiješ. Hari je za vođu admina, Har jedino za ovaca u rožaje, brate. Har jedino za vođu ovaca u, u, u rožaje, brate, a? Jedino to. Jel si uzeo auto? Ne, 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 auto uzimam tek za jednom mjesec za Je brate. Jel Miško Ajkula dobio unban? E, dobio je unban nakon roške tog bana, ali opet sad banovan i to perma, mislim da ga je Hari bano. Mislim da je Haribano Bano Miškaj Kuluperma. Jack Karlić? mislim da je po gradu voza se, brat. Bili smo danas zajedno malo se provozali. Inače, ja sam bio u Beograd kad je Karl kupio auto novi, kupio je bmw trojku. I tek sam im vidio prvi put sinoć kad sam došao iz Srbije. Ljudi. Ja sam trebao da kupim bmw trojku i nešto si koliko kao na kraj sam kupio X1. Duša me boli što nisam kupio trojku. Znate koliko mu je dobra trojka, vrate. Baš dobar auto, vrate. Uzo je BMW 320. 2013. godište, čini mi se. Kako se baca, kako lijepo ide, brate. Ne znam, baš dobar auto, vrate. Baš, baš dobar auto.